U nastavku Dnevnika razgovaramo sa potpredsjednikom Federacije Bosne i Hercegovine Milanom Dunovićem. Dobar vam dan, gospodine Dunoviću. Gdje ćete vi ove godine na more? Evo, Zagreb bi nam već sutra trebao otvoriti granice. Dobar dan vama i vašim gledalcima. I kada govorimo o godišnjem odmoru, uglavnom godišnji odmor provodimo u Republici Hrvatskoj. Evo, pređemo sad na ova malo ozbiljnija politička pitanja. Kako cijenite dogovor SDA i HDZ-a o izmjenama izbornog zakona kada je riječ o gradu Mostaru? Pa ovako, moramo biti svjesni da postoje dva sporazuma koja su potpisana. Jedan se odnosi isključivo na grad Mostar i iskreno se nadam da će rezultat toga biti da će građani Mostara konačno posle 12 godina imati izbore. Drugi dio sporazuma koji se odnosi na najavu izmjena izbornog zakona je zaista problematičan i u njemu su u istu rečenicu stavljeni neki pojmovi koji ne bi trebali da budu skupa navedeni, kao što su legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda i legitimno predstavljanje građana, odnosno poštivanje presude Suda za ljudska prava. Ako govorimo o onome što predstavnici HDZ-a nazivaju legitimno predstavljanje naroda, to nikako ne ide sa evropskim vrijednostima, to ne ide u istoj rečenici sa presudama Međunarodnog suda za ljudska prava, jer su to malo kontradiktorni pojmovi. Nisam siguran kako će to izgledati u toku pregovora oko izmjene izbornog zakona, ali sam siguran u jednu stvar, a to je da Demokratska fronta sigurno neće odustati od svojih političkih ciljeva, a to su ciljevi u kojima je jasno iskomunicirano da se zalažemo za ravnopravnost građana, a ne za predstavljanje nacionalnih, odnosno etničkih skupina. Kada već pominjete ciljeve DF-a, DF-ov prijedlog izmjena izbornog zakona nije prošao u državnom parlamentu. Šta smatrate da je ključni razlog što nije prihvaćen? Pa osnovni problem je zaista bio to što je to prijedlog Demokratske fronte. Jer oni koji su govorili protiv prijedloga Demokratske fronte iznijeli su svoje primjedbe prije nego što su imali priliku uopšte da pročitaju taj prijedlog. Znali su zapravo da politika Demokratske fronte je takva da će naši prijedlozi biti u skladu sa evropskim principima, u skladu sa mišljenjem Evropske komisije o napretku Bosne i Hercegovine i svakako u skladu sa presudama Međunarodnog suda. To je ono što za neke političke stranke očito nije prihvatljivo i to je ono na čemu grade političku kampanju već nekoliko godina. Evo, godinu i 8 ili 9 mjeseci nakon općih izbora još čekamo na formiranje federalne vlasti. Da li ste vi optimistični da bi uskoro moglo doći do završetka tog procesa? Moram biti iskren i reći da nisam optimističan, jer ono što je izrečeno prije gotovo 2 godine, te izjave su i dalje identične. Vidimo da se uslovljava sa izmjenama izbornog zakona po željama jedne političke stranke, znači selektivna izmjena izbornog zakona kao preduslov za formiranje federalne vlade. Više puta sam rekao i ponovit ću ponovo da formiranje federalne vlade nema apsolutno nikakve veze sa izmjenama izbornog zakona, jer izmjena izbornog zakona posao za državni nivo. I čak kada bi se izborni zakon i promijenio, evo da uzmemo kompletno želje samo HDZ-a i da se napravi takav izborni zakon, princip izbora federalne izvršne vlasti i dalje ostaje isti. Tako da apsolutno ne postoji ni jedan racionalan razlog zašto se ne može ispoštovati volja građana Bosne i Hercegovine, konkretno u ovom slučaju Federacije Bosne i Hercegovine, ali i dalje smo taoci politike HDZ-a. Kako biste vi ocijenili izjavu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, naravno uzmajući u obzir vašu poziciju, da Srba nema u Mostaru? Interesantna, moram reći, zaista interesantna izjava gospodina Dodika. Ako uzmemo u obzir da u HNK Srbi nisu po kantonalnom ustavu, nisu priznati kao konstitutivni narod, i taj kantonalni ustav nije jedini, ali evo govorimo konkretno o Mostaru i HNK, taj ustav nije u skladu sa Ustavom Federacije i Ustavom Bosne i Hercegovine. Kada je bilo riječi u proteklim godinama o izmjeni Ustava kantona HNK, po kome bi Srbi bili konstitutivni narod, najveći protivnik toga je bio zapravo HDZ, A indirektno vidjeli smo odnosi i u državnom parlamentu u tom periodu da je SNSD bio protiv, direktno su bili protiv konstitutivnosti srpskog naroda u HNK. Zapravo pravo pitanje je ovdje do koje mjere mogu ići koalicioni odnosi na relaciji Dodik-Čović i dokle se ide sa tim ustupcima čak i na štetu onog naroda za čijih se predstavnika izdajete. Konkretno, gospodin Dodik u ovom slučaju iznosi primjedbe da građani, odnosno politički predstavnici, kako on to voli reći, srpskog naroda nisu imali priliku da pregovaraju, a pritome dozvoljava koalicionom partneru HDZ-u da Srbi nemaju pravo na konstitutivnost u istom tom kantonu. Tako da je to zapravo pitanje za gospodina Dodika u kom smjeru želi da ide po tom pitanju. I gospodine Dunoviću, za kraj ovog razgovora jedno pitanje. Zašto se blokira formiranje Komisije za vrijednosne papire? SDP u Domu naroda zatražio da se proces izbora članova komisije vrati u nadležnost predsjedništva federacije. Šta mislite vi o tome? Ne postoji ni jedna politička stranka koja može uslovljavati javnim konkursima na koji način se oni mogu raditi. Imenovanje Komisije za vrijednosne papire je završeno u julu 2018. godine. Kada kažem završeno, mislim na formalni dio koji je definisan Ustavom Federacije, a u Ustavu je navedeno da članove Komisije za vrijednosne papire imenuju predsjednik i potpredsjednici Federacije. Dakle, prije 2 godine mi smo nakon objavljenog javnog konkursa imenovali Komisiju za vrijednosne papire i taj dokument poslali u Parlament Federacije. Predstavnički dom je nakon 1,5 godina potvrdio imenovanje Komisije za vrijednosne papire, dok Dom naroda to do dana današnjeg nije uradio. Pravo pitanje je za Dom naroda da li oni preuzimaju odgovornost za nefunkcionisanje komisije ili možemo postaviti pitanje i SDP-u zbog čega u medijskom prostoru u posljednje vrijeme jako često govore da izbor članova Komisije za vrijednosne papire nije regularan zato što u komisiji nema kandidata iz reda srpskog naroda. Ja ću još jednom napomenuti da je konkurs završen, a da zakonom o Komisiji za vrijednosne papire apsolutno nije propisan nacionalni sastav i to je jedna istina i ne možemo to zanemariti kada govore pojedinci o takvim izjavama da nisu ispoštovane procedure. Procedure su ispoštovane, komisija je imenovana od strane predsjednika i potpredsjednika i sljedeći korak je zapravo na delegatima u Domu naroda Parlamenta Federacije. Gospodine Dunoviću, hvala lijepa što ste govorili za Okanal. Hvala vama.